SOS Telefon i savjetovalište za žene žrtve nasilja u Krapinsko-zagorskoj županiji osnovan je prije 10 godina, pa ove godine obilježava okrugli jubilej svog djelovanja. Obilježavanju su se odazvale zamjenica župana Jasna Petek i pročelnica upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu politiku, branitelje, udruge i civilno društvo Martina Gregurović-Šanjuk. Kao što i sami znate, SOS je osnovan 2012. godine i to na inicijativu organizacije CESI, Krapinsko-zagorske županije i Povjerenstva za ravnopravnost spolova Krapinsko-zagorske županije. Od 2017. godine osnovano je i savjetovalište, što je omogućilo svim našim korisnicima i korisnicama da mogu doći u naše prostore. Od 2018. godine u sklopu ESA provodimo i program mreže podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela. Od početka, znači od 2012. godine, kontinuirano i bez prekida financijsko, ali i sve ostale oblike podrške zaista dobivamo od Krapinsko-zagorske županije. Također financijski nas podržavaju i Ministarstvo rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, kao i Ministarstvo pravosuđa i uprave i naša organizacija CESI kroz različite programe i projekte. Priliku da prije svega zahvalim Centru za edukaciju, savjetovanje i informiranje, CESI-u iz Zagreba, koji je zaista 10 godina kvalitetno surađivao s nama, da tako kažem, na ovom projektu. Isto tako željela bi čestitati 25. rođendan centru, jer mislim da postojanje takve jedne organizacije je izuzetno važno za cijelu Hrvatsku. A u Krapinsko-zagorskoj županiji mi nemamo udruge ili neke organizacije civilnog društva koja bi se striktno bavila pitanjima prava žena, nasilje nad ženama, tako da nam je ova kvalitetna suradnja, 10-godišnja suradnja sa CESI-em izuzetno važna. U navedenih 10 godina mnogo je volonterki bilo zaslužno za savjet mnogim žrtvama nasilja s područja županije. I stoga upravo evo ove žene koje ovdje sjede i zapravo institucije koje predstavljaju su ključ uspješne podrške u Krapinsko-zagorskoj županiji, jer kao što evo jedna od govornica malo prije rekla, izuzetno je važna upravo ta međuresorna suradnja kako bi sustav podrške žrtvama nasilja zaista bio kvalitetan i dostupan bez obzira na to gdje žena živi, u kakvim uvjetima živi i u kakvoj situaciji se je našla. SOS Telefon za žene žrtve nasilja u dosadašnjem radu imao preko 1500 izravnih korisnica. Od kada je otvoreno savjetovalište gdje žrtve mogu i osobno doći u savjetovanje, pružena su savjetovanja za preko 700 korisnica. Također, od početka provođenja mreže podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih i prekršajnih djela, imali smo preko 250 korisnica i korisnika, te se svakom od njih nudi, te je pruženo 10 različitih usluga, kao što su pratnja na institucije u svojstvu osobe od povjerenja, te od 2018. godine pruženo preko 50 pratnji. U svoje glavne smjernice i fokus djelovanja, SOS Telefon organizira i provodi mnoge dodatne projekte. Također, kao SOS organiziramo i različite vrste drugih aktivnosti, kao što su i pokazne radionice samoobrane, koje odrađujemo u suradnji s trenerom Markom Vrbancom. Kao što ste i sami mogli vidjeti, radionice su zaista rado i posjećene i povratne informacije kao uvijek do sada su bile izrazito pozitivne. Provodimo i edukativne radionice u školama po cijeloj Krapinsko-zagorskoj županiji. Teme naših radionica su najčešće prevencija nasilja nad ženama, prevencija seksualnog uznemiravanja i određene druge teme, ovisno o tome koji interes koja škola pokaže. U ime Krapinsko-zagorske županije zamjenica župana uručila je CESI-u i prigodnu zahvalnicu. Zahvaljujem CESI-u i dozvolite mi da u ime Krapinsko-zagorske županije evo predam jednu zahvalnicu Centru za edukaciju, savjetovanje i istraživanje povodom 25. godine postoja, 10. godine rada SOS Telefona za žrtve nasilja u županiji i 5 godina savjetovališta za žrtve nasilja, te za predani kontinuiran rad i aktivni doprinos društvu u cijelini. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Evo. Jako lijepo. Evo. Martina, dođite poslije. Eto. Na konferenciji su sudjelovale ravnateljica CZSS-a Zabok, Doma za žrtve nasilja Novi početak, te policijska službenica